Zbog zdravlja, ali i sunčanog vremena, Brođanin Miroslav Jurić današnji dan proveo u rekreativnom hodanju. Svaki dan sam ja tu na relaciji do pola i nazad. Neuobičajeno topla sredina i kraj listopada Miroslavu su dodatni motiv za boravak na otvorenom. Uživam dok ne počne hladno vrijeme, kiša, mraz, kupim zadnje sunčeve zrake. Sunce, kažu stručnjaci, osigurava sintezu vitamina D, stimulira imunološki sustav, blagotvorno djeluje na živčani sustav, liječenja osteoporoze, bolesti srca, štitnjače i snižavanje krvnog tlaka. Ne znam da li liječi, nisam medicinar, ali da djeluje na raspoloženje, da. Da li je to lijek, to ja mislim ipak u našim glavama, ali ljepše je kudlikamo nego kad je oblačno. Uživam u lijepom vremenu, to će mi život produžiti. Umjereni boravak na suncu je zdrav i što je najbitnije, pogotovo umirovljenicima. Jeftino i dobro. Terase slavonsko-brodskih kafića danas su zato pune posjetitelja koji uživaju u posljednjim toplim i vrućim danima, te suncu kojega vrlo vjerojatno nećemo puno vidjeti u mjesecima koji slijede. A fino, neko ostane tako do Božića, ako može. Sredina i kraj listopada obilježile su iznad prosječne temperature zraka. Svjedoči tome podatak da iz dana u dan dnevne temperature prelaze 20 celzijevih stupnjeva. Maksimalna temperatura zabilježena u Slavonskom Brodu bila je u prošlu srijedu, kada se živa na termometru oko 16 sati popela na 29 stupnjeva. Prekrasno! Nakon kišnog rujna, ljeto nam se vratilo krajem listopada.